Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD. Dobar dan, dragim gledateljima Z1. Lijepi pozdrav svima. Mi smo danas došli u emisiju Isti smo povodom jubilarnog dana obilježavanja Nacionalnog dana invalida rada. Ja ću vam predstaviti naše članove koji su ovdje. Gospodin Josip Petrač, on je predsjednik Hrvatskog saveza udruge invalida rada, i Sokola Eleke koji je direktor naše udruge. A ja sam Nada Vorkapić, predsjednica udruge invalida rada grada Zagreba. Molit ću gospodina Petrača da nešto kaže o povijesti udruge, odnosno o Nacionalnom danu invalida rada. Izvolite, gospodin Petrač. Hvala lijepo. U prvom redu dobar dan svima, posebno pozdravljam članice i članove udruga invalida rada, a naročito one koji su ovaj tjedan bili aktivni, jer smo predložili da budu svi aktivni, kao što je bila udruga invalida rada Zagreba, to već mogu sad pohvaliti. Koliko su ovi ostali na terenu uspjeli, ne znam, vidjet ćemo kasnije, pa čak već i u subotu i u ponedjeljak, jer idemo u obilazak udruga. Šta reći o Nacionalnom invalida rada? On je nastao prije 11 godina, točnije 2007. godine, kada smo obilježavali 40. obljetnicu rada i djelovanja Saveza invalida rada Hrvatske, Hrvatskog saveza invalida rada. Tada smo došli na ideju da bi morali imati svoj dan kada bi mogli senzibilizirati javnost sa problematikom koju imaju invalidi rada i općenite osobe s invaliditetom. Naime, nekad u bivšem sistemu postao je Međunarodni dan invalida 21. ožujka. Nisam ja obraćao pažnju zbog čega se to obilježava. Međutim, kasnije je to sve manje i manje se primjenjivalo i 1993. godine Skupštine Ujedinjenih naroda, ne znam čiji zahtjev i prijedlog, je donijela odluku da se 3. prosinca proglašava Međunarodnim danom osoba s invaliditetom. No, međutim, to se primjenjuje i kod nas, ali to je sve protokolarno. Recimo, kad predsjednica Republike skupi nas 500 na Pantovčaku, tko može da njoj reći i da ona zapamti, ili bilo ko. To je sve čisti protokol, samo da se obilježi, a nama treba stvarno vrijeme kad možemo reći šta nas tišti, na koji način mi želimo da se nešto riješi. Tako smo odlučili da bi imali svoj nacionalni dan, gdje je bila prilika svakoj udruzi, kao što vi kolegice predsjednice udruge invalida rada Zagreba radite. Evo, i juče ste imali veliko okupljanje i često vi imate tamo okupljanje i predavanja i pozivate i članove i nečlanove da dođu da se upoznaju sa problematikom. A mi to radimo kao savez, o tom će nešto kasnije izvršni direktor reći. I to radimo također isto preko predavanja, preko obilaska udruga, preko pisanih materijala. Izdajemo i naš časopis. Informacije, tako su se nekad zvale, samo informacije, tako dalje ide. Pa u njima ima puno i pitanja i odgovora, jer mnoga prava postoje, a naši članovi ne znaju kako ih ostvariti. Pa im treba dati mogućnost savjeti da na koji način se to riješi. Tako je eto nastao ovaj prijedlog da bi to bio 21. ožujak. I onda smo išli istraživati zašto 21. ožujak. Naime, 56. godine se na 21. ožujka desila velika rudarska nesreća u Belgiji, gdje je stradalo oko 262 rudara. 262, evo točno, rudara sa trajnim invaliditetom, a nekoliko ih je i desetaka poginulo. I zbog toga je bio taj Međunarodni dan invalida. Onda smo mi imali razloga da to proglasimo taj dan našim nacionalnim praznikom, ali
sa željom da to postane nekad i međunarodni. No, međutim, Fimitik nije imao sluha iz početka, kako će sada kasnije biti, ne znam, mi ćemo i dalje predlagati da imamo međunarodni dan invalida rada, ali šta će biti, biti će. Pa pokušavamo raditi ovako kako nam do sada uspijeva i ove godine smo posebno imali aktivnosti da smo obilazili na nivou saveza po ministarstvima, a za udrugama smo predlagali da to isto rade svaka na svojim nivou, gradska sa gradom, županijskom sa županijom. I na lokalnim, jel? Da se to na lokalnom nivou obavijesti i čuje riječ svaki od predsjednika općine ili resorni čovjek koji je zadužen za osobe s invaliditetom, a i opće građanstvo da se upozna sa radom i problematikom koja tišti invalide rada. Hvala vam, gospodin Petrač. Uključit ćete se vi još jednom. A sada bi molila gospodina, inače ne samo što je direktor, on je i pravnik Hrvatskog saveza i pravni savjetnik, pa onda obavlja više funkcija od jednom, pa bi ga molila da nam on pojasni neke bitne stvari o... Dobar dan svima, pozdravljam sve gledatelje Z1. Ovom prilikom moram navesti da Hrvatski savez udruga invalida rada u sklopu proslave Nacionalnog dana invalida rada je osmislio kampanju Tjedan dana sa invalidima rada. Smatrali smo to potrebitim održati radne sastanke sa resornim ministarstvima i nadležnim državnim tijelima koji su nosioci javnih politika prema invalidima rada i ostalim osobama s invaliditetom i nosioci i zakonodavnih okvira. Ja moram ovom prilikom istovremeno istaći činjenicu da je 2007. Sabor Republike Hrvatske na 13. sjednici proglasio Nacionalni dan invalida rada, sad 2009. pardon. 2009. Proglašena 2009. Na 13. sjednici. Prvi dan je bilo posjet Zavodu za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Naime, htjeli smo ukazati na problematiku. Naime, mi smo bili jedan od inicijatora stvaranja jedinstvenog tijela vještačenja. Smo smatrali potrebitim da osobe s invaliditetom jednim vještačenjem ostvare rješenje za sve sustave. Dakle, ostvare rješenje pomoću kojega će ostvarivati svoja prava. Međutim, evo, imamo dosta problema, krenulo se dosta nepripremljeno, tako da je u prvoj godini bilo 20.000 neriješenih zahtjeva. Još uvijek se ne radi, sublimira sva nalazi mišljenja vještaka. Drugi dan smo imali u Ministarstvu uprave, ovom prilikom moram reći da je ih sujer jedan od tvorca nacrta zakona o sustavnom financiranju udruga i saveza osoba s invaliditetom. U tom smislu Ministarstvo uprave kao resorno ministarstvo, tamo smo ostvarili jedan radni dogovor, eventualno da bi oni bili nosioci inicijative za pokretanje saborske procedure usvajanja navedenog zakona. Treći dan je Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, to je naše resorno ministarstvo također. Ja moram ovom prilikom istaći zadovoljstvo. Sudjelovali smo u radnoj povjerenstvu na izradi zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom. On je sada na drugom čitanju u Saboru RH i stvarno je učinjeni su veliki pomaci. I sada smo u radnoj skupini na izradi pripadajućih pravilnika. Ja moram reći da
Hrvatski savez udruga invalida rada isto emisija da profesionalnom rehabilitacijom ostvarimo zakonske okvire i uvjete da invalidi rada što duže ostanu u procesu rada, jer do sada je bila jedina moguća solucija invalidska mirovina. Nadalje, imali smo posjet i u Saboru RH kod naše uvažene zastupnice gospođe Lukačić, Ljubice Lukačić. Tom prilikom ona je stvarno ona je čak i u Saboru RH čestitala naš nacionalni dan i međunarodni dan Down sindroma i ujedno isto tako iskazala potrebu usvajanja nacrta o sustavnom financiranju udruga i saveza osoba s invaliditetom. Predzadnji dan planiramo posjet URIH-u, to je zaštitna radionica, to je jedan radni posjet da se upoznamo sa proizvodnim pogonima, tamo isto imamo 12 invalida rada. Zadnji dan smo kao posjet jedno od svojih temeljnih udruga. Naime, mi u svom sastavu imamo 36 temeljnih udruga. Ja moram reći da invalidi rada okupljaju sve kategorije invaliditeta. Iz tog razloga mi kada svojim inicijativama krećemo prema poboljšanju položaja i prava invalida rada, ta buduća zakonska rješenja su de facto zakonska rješenja za sve kategorije osoba s invaliditetom. Evo, zadnji dan smo, mislimo posjetiti našu temeljnu udrugu u invalida rada u Dugoj Resi. Zašto smo odabrali nju? Ona po svojim značaju i pružanju socijalnih usluga je treba im dati potporu jer su osigurali i osobnu asistenciju za najteže oblike osoba s invaliditetom za svoje članove i gerontodomaćice i druge oblike socijalnih usluga. I s obzirom na to smatramo da im treba dati puna podrška u njihovom i daljem radu, a kao što je rekao predsjednik, iščekujemo, jer smo mi prije obilježavali nacionalni dan onako kako je bilo rečeno, dakle postavljanjem određenih štandova sa senzibilizacija javnosti, sa svojim promotivnim materijalima, upoznavali po lokalnim zajednicama građanstvo sa problemima invalida rada, pa je SUIR ove godine svejedno smatrao da je potrebno napraviti obilježavanje nacionalnog dana na jedan podić, taj nivo obilježavanja na jedan viši nivo, pa kao što je rekao predsjednik i iz tog razloga smo i zamoli naše udruge, temeljne udruge da u svojim lokalnim zajednicama ostvare navedene sastanke. A o našoj temeljnoj udruzi, najbrojnijoj inače udruzi osoba s invaliditetom u Republici Hrvatskoj, će nešto više reći naša uvažena predsjednica udruge gospođa Nada Kvorkapić. Pa meni je drago što sam prisutna s vama i da mogu ukazati na probleme koje mi imamo na terenu, koji smo direktno uključeni sa članovima naših udruga, odnosno osobama s invaliditetom ili rada ili bez obzira kojim invaliditetom, osobe s invaliditetom. Meni je drago što smo mi uspjeli u našoj udruzi okupiti dosta veliki broj članova, tako da imamo, lani smo imali blizu 9000 članova i pokušavamo se baviti tim članovima. Međutim, ima jedan problem koji su se evo spomenuli gospodin Leke i predsjednik, a to je problem što su udruge neprofitne organizacije, neprofitne udruge i moraju se snalaziti same kako da održavaju taj hladan pogon, kako da održavaju općenito zaposlene ljude.
a to se nadopunjavamo time što se javljamo na natječaje evropske, nacionalne, gradske, državne i te sve natječaje. A da bi se ti, mi kao udruge, mogle javljati na te natječaje, potrebno da imamo zaposlene ljude. Isto kao što i vi u Hrvatskom savezu trebate imati ljude koji mogu to sve objediniti i slati na teren. Tako je i kod nas taj problem. Međutim, mislim da bi trebalo tu dati jednu veliku notu na to i da se tu treba, stvarno se svi trebamo potruditi da uspijemo. Jer mi kao udruga pokušavamo našim članovima ne samo na dan invalida, nego općenito cijele godine pružiti usluge što se tiče i gimnastike i joge i kreativne aktivnosti, imamo likovnu, pa onda imamo razne radionice, to su učenje jezika, imamo recimo vez, pletenje. 1001 aktivnost pokušamo uvesti od tih da imamo i sportske koje ljudi dolaze kod nas i bave se recimo pikado, stolni tenis, belot, šah. Mislim, ima streljaštvo, kuglana, nisu sve, imamo bazen, za termin na bazenu, znači nisu sve samo u našoj udruzi. Ali sve zahvaljujući ipak to možemo nekako održavati tim natječajima i broju članova naše udruge. Nismo spomenuli da je naš znak obilježje, zaštitni znak Nacionalnog dana invalida rada svih udruga ruža. Ruža, svaka udruga je izabrala sebi svoju boju ruže, pa mislim da je to jedan znak koji kreativnost ruža pruža, kreativnost, osjećaj, senzibilnost. A isto tako je način da pružimo ljudima, našim invalidima, što više da se bolje osjećaju, a tako im damo i tu ružu da shvate da mislimo na njih. Ali ja bih volila da ne pričam samo ja, jer ja sam ovdje ovako, da vi još kažete što tišti udruge na terenu. Ja sam bila u poslovnici, u udruzi u Vukovaru, a kad vidim šta vanjske udruge, što mi u Zagrebu ipak još nešto uspijemo jer imamo i zaposlenih, šta oni ne mogu postići i zašto nam se gase neke udruge. Pa izvolite nam. Evo, iz tog razloga Hrvatski savez udruga invalida rada je napravio navedeni zajedno sa u suglasju sa cjelokupnim pokretom osoba s invaliditetom, jer ja ovom prilikom moram istaći činjenicu da udruge invalida rada i ostalih osoba s invaliditetom pružaju socijalne usluge koje nisu osigurane u sustavu, dakle u društvu, i samim time zavređuju jedan poseban status. Iz tog razloga održivosti i svega navedenog potrebno je iznaći to jedno sustavno financiranje hladnog pogona, jer bez njega jednostavno nije održivost i opstojnost udruga moguće. Smatramo da usvajanjem navedenih zakona, evo, ja moram reći da udruge invalida rada i osoba s invaliditetom aplicirao skoro na sve EU fondove. Ostvarili smo 1600 osobnih asistenata na području Republike Hrvatske, što smatram dometima koji je stvarno teško ostvarivim. Iz tog razloga, kažem, trebalo bi po hitnom, žurno usvojiti navedeni zakon. Pa zbog toga smo i obilazili ovaj cijeli tjedan, da. I još imamo namjeru sutra i posjetiti i ostale udruge. Tako da nije samo Zagreb, nego da su i ostale udruge bitne kao što smo mi. Međutim, imamo recimo, ja sam htjela spomenuti, naša udruga ima i rekreativno-zdravstveni program, tako da omogućavamo našim članovima da mogu otići na, što se zna da sve teže invalidi dobe liječenje u toplicama, pa im omogućavamo da se preko nas predbilježe, dobe dobar termin koji žele i imaju povoljniju cijenu. To su varaždinske, daruvarske i talasoterapija, to nije reklama. A u talasoterapiji u Crikvenici imamo i ljetovanje, mogućnost ljetovanja, s tim da u tom terminu ljetovanja mogu obaviti i opet terapiju, pa tako da se ugodno s korisnim spoji. Da. Tako da pokušavamo, a tako pokušavaju i sve ostale udruge osoba sa invaliditetom, omogućiti svojim članovima da ipak se osjećaju sigurni i voljeni.
Tako. Jer mislim da je to bit da se ti ljudi osjećaju da nisu sami. Da. Gospodin Petrač, evo mi se približavamo kraju emisije. Ajde nam još nešto recite. Šta mislite o... O, još bi ja bi toga puno htio reći. Kad ali nemamo puno vremena nemamo više. Nemamo vremena, nažalost. Naime, mi pokušavamo senzibilizirati sve strukture vlasti. To je od prvog dana pokušavam nametati, ali nažalost slabo me slušaju. Naše udruge nisu hobističke udruge. Bez obzira što dajemo i mi neke hobije i tako dalje da privučemo članstvo, naše udruge su ipak sudbinske. Nitko nije želio postati invalidom. I članom udruge. I članom udruge. I mi smo jedini koji se borimo da se naše članstvo ne povećava. Ne da se ne učlanjuje. Da bude manje invalida, hoćete reći. Da. Da bude čim manje invalida rada. I kad ćemo to uspjeti, a upravo i ova kampanja koju smo sad proveli, koju provodimo, tome služi. To smo i u ministarstvima naglasili da shvate to jedan put. Kad će shvatiti da to nije hobistička udruga, onda će se, bi se trebali ponašati drugačije, da osiguraju sredstva. Recimo nekad, a to će opet gospodin direktor reći više, nekad smo dobivali samo lutrijska sredstva direktno preko odbora koji je raspodjeljivao. A danas to ide samo programa. Ja nemam ništa protiv projekata i programa, da pače, ali to je društvena nadgradnja. Jer da bi mi jedan program dobro napravili, kolegice, to dobro znaš, da trebaš imati i ljude koji će to napraviti i mogućnost na čemu će se napraviti i mjesto gdje se bude napravilo. Ako toga nema, onda to jednostavno ne ide dalje. Jel? Hvala vam lijepo. Kako se mi približavamo kraju emisije, ja mislim da bi nije, kao što ste vi naveli, udruga nikakva hobistička da je za hobije. To su udruge koje trebaju ljude zbližavati i družiti. Pogotovo, recimo, mi imamo treću životnu dob koja je poprilično sama. I ne zato što nemaju obitelji, nego mladi danas nemaju vremena da se bave, jer oni se jedva sami sa sobom uspiju na kraj izaći. Pa mislim da smo mi udruge koje pružamo usluge ljudima, a to je moto našeg, ja mislim, sveg tog organiziranja, rada i svega. Ja, evo, imate još nešto za reći? Evo, samo kratko, da Hrvatski savez udruga invalida rada kao inicijator niza izmjena i dopuna zakona ima, preuzeo je sam obvezu sada u dogledno vrijeme zatražit ćemo izmjene i dopune zakona o mirovinskom osiguranju, zakona o radu, jer smatramo da ta dva zakona koja se neposredno tiču statusa, samog statusa invalida rada, da je potrebno ih unaprijediti, ugraditi određena zakonska rješenja koje će invalide rada stvarno poboljšati njihovu poziciju. Hvala vam lijepo. Evo, ja se zahvaljujem televiziji Z1 koja nas uvijek poprati i uvijek se odazove, odnosno uvijek se čak oni sami nama jave i pozovu nas da dođemo u emisiju Isti smo ili u bilo koju drugu emisiju. Hvala vam još jednom puno. Doviđenje. Hvala. Emisiju Isti smo svaki četvrtak donosi vam PPD.